Evo, vraćam se sa večere. Evo i golubovi večeraju. Vraćam se sa večere u svoje alberge. I usput da stavim svoja današnja sjećanja. Počelo je vrlo lijepo. Lijepi dan. Časna sestra se lijepo oprostila sa mnom, došla me pozdraviti. Also, također, engleski jezik je primarni ovdje. Svi govore engleski, osim par Francuza koje sam dosta sreo. Tako, ako koji put upotrijebim nešto englesko, oprostite. Dakle, lijepo se oprostila sa mnom. Zaželila mi lijepi put i ostalo. I u moje odmorište, dakle u moje to prenoćište, kada sam krenuo, dolazi moj Japanac. Japanac koji je u selu prije toga digao se ranije i došao taman kad ja krećem, on dolazi. Tako da smo zajedno nastavili put. I nije bilo loše. Japanac je vrlo interesantan. Najprije zove se Mori. And this is also one good restaurant here. Također jedan lijepi restoran ovdje. Samo trenutak, sad moram preći cestu pa ću nastaviti.